U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, prikazujemo ti ovu krunicu za milost prestanka pošasti koronavirusa, ozdravljenje bolesnih, zajedništvo, jakost i svetost crkve ovim teškim vremenima. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, od onuće doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci,
Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci. Budi milosrdan nama i cijelomu svijetu. Vječni Oče, prikazujem ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Sina Tvojega, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za grijehe naše i cijeloga svijeta. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Po njegovoj pregorkoj muci, budi milosrdan nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelom svijetu. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova kao izvor milosrđa za nas, uzdam se u tebe. Mario, majko milosrđa, moli za nas. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe. Smiluj se nama i cijelomu svijetu, Gospodine. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Milosrđe Božje, ti neshvatljiva tajno presvetoga trojstva, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, ti izraz u njegove najveće moći, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje si se objavilo u stvaranju nebeskih duhova, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje si nas izništavilo, a pozvalo u život, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje obuhvaćaš čitav svijet, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nam daruješ besmrtan život,
uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nas zaštićuješ od zasluženih kazna, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nas oslobađaš od bijede grijeha, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nam u riječi što je tijelo postala daruješ opravdanje, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje se na nas izlijevaš iz rana Kristovih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nam izvireš iz presvetoga srca, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje si nam dalo presvetu djevicu za majku milosrđa, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, vidljivo u ustanovljenju crkve koja obuhvaća cijeli svijet, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, vidljivo u ustanovljenju i dijeljenju svetih sakramenata, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, neograničeno u sakramentu krštenja i pokore, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, neizmjerno u sakramentu oltara i svećeništva, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje si nas pozvalo k svetoj vjeri, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje u obraćenju griješnika, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje posvećuješ pravednike, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje usavršuješ svete, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, vrelo bolesnicima i patnicima, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, utjeho i blago svih onih koji su skršena srca, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, ufanje onih koji očajavaju, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje uvijek i svugdje pratiš sve ljude, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nas ispunjaš milostima, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, mire umirućih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje nas čuvaš od paklenoga ognja, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, koje olakšavaš patnje dušama u čistilištu, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, ti slasti i neizmjerna radosti sviju svetih, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, beskrajno u svim tajnama vjere, uzdam se u tebe. Milosrđe Božje, neiscrpivi izvore čudesa, uzdam se u tebe. Bog je milosrdan i pun samilosti, spor na srđbu i pun dobrote. Zato ću dovijeka klicati milosrđu Božje. Pomolimo se. O vječni Bože, čije je milosrđe neistraživo i čije blago smilovanja neiscrpivo, milosno pogledaj na nas i umnoži u nama svoje milosrđe, da u teškim trenucima ne očajavamo i ne budemo obeshrabreni, nego da se predamo s velikim povjerenjem u Tvoju svetu volju, koja je sama ljubav i smilovanje. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Kralju milosrđa, koji nam s Tobom i Duhom Svetim iskazuje milosrđe u sve vijeke vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.